U ovom videu pokazat ću kako importati DVG u SketchUp, a kasnije u sljedećem videu pokazat ću kako modelirati 3D model na osnovi ovog DVG nacrta. Prvi korak je da adekvatno spremimo DVG file. To kažemo zato jer bitne su nam verzije softvera u kojima radimo. Konkretno ovo tu je AutoCAD verzija 2020. a SketchUp koji koristimo je verzija 2018. i ako ga samo spremimo, SketchUp neće moći učitati taj DVG file iz 2020. godine zato jer je novija verzija. Zato ćemo ga spremiti u starijoj verziji, tako da odaberemo Save As i ovdje tu Files of Type odaberemo primjerice ovaj tu AutoCAD 2013. i odaberemo Save. Sad ćemo ga replaceati i sada imamo znači verziju DVG fajla koji možemo bez problema importati u SketchUp iz 2018. Zatim znači otvorimo SketchUp i odaberemo File, Import. Ovdje tu dolje odaberemo znači AutoCAD Files, te nađemo folder u kojem se nalazi naš DVG file, odaberemo File i kliknemo Import. I evo DVG file je importan u SketchUp i kao što vidimo nalazi se tu skroz negdje dalje. Možemo ga sa Move opcijom vratiti ovdje bliže središtu. Kao što vidimo, dimenzije ovog nacrta nisu dobre. Ako uzmemo ovaj Tape Measure Tool i pogledamo, on je nekih 109,5 cm, znači pretpostavljam da je 10 puta manji. To najbolje popravimo tako da se vratimo u AutoCAD i pronađemo neku bilo koju dimenziju. Evo mi možemo pogledati znači širinu ovog objekta, znači između ove ovdje dvije točke koje iznosi 1095 cm. Zatim se vratimo u SketchUp. Pošto je ovaj tu objekt koji smo ubacili u grupi, otvorimo taj objekt, odaberemo Tape Measure Tool. Pardon, evo ovo je recimo jedan problem koji se može događati sa SketchUpom. To ćemo napraviti tako da ćemo odabrati ovu ovdje grupu i sa desnim klikom Explodat. To je to. Zatim opet odaberemo Tape Measure Tool i odaberemo udaljenost između ove ovdje dvije točke koje smo gledali u AutoCAD-u koje iznosi 1095 i ako dobro pogledamo ona nama iznosi 109,5 cm, znači nacrt je 10 puta manji. To riješimo tako da kliknemo sad na ovu krajnju točku i samo u tipkovnici unesemo 1095 i stisnemo Enter. Pojavit će se poruka Do you want to resize the model, samo kliknemo Yes i na ovaj način smo mi povećali naš model na veličinu koja nam je stvarno potrebna. Evo ga, 1095. U idućem videu pokazat ću kako napraviti 3D model na osnovu ovog ovdje nacrta.